Nakon uspješnog otvaranja reli sezone u Kumrovcu, 23. travnja u akciju prvi put ove godine kreću i natjecatelji u disciplini autoslalom. Prvi nastup imat će u Sisačko-moslavačkoj županiji, preciznije na ulicama grada Kutine. Staza se razvlači po cijelom gradu zapravo, jel? I to je jedinstvena staza vezano za autoslalom. Znači, suradnja grada Kutine i samog kluba sa, na čelu sa gospodinom Skočićem, evo, prepoznali smo kao gradska uprava važnost ovakvog jednog događaja, ne samo za grad Kutinu, već i za Moslavinu i za, možemo reći, Republiku Hrvatsku. I svakako, evo, mogu suradnju ocijeniti izvrsnom i svakako očekujem i u budućnosti da će se ovaj projekt razvijati na korist i organizatora, a i na korist grada Kutine. Svečano otvaranje natjecanja zakazano je za 12 sati i 45 minuta, a odmah nakon toga krenut će prva od tri vožnje. Ponovno se očekuje veliki odaziv publike, a važno je istaknuti kako je to natjecanje prvenstva Hrvatske, ali s međunarodnim karakterom. Ono što je najbitnije, ove godine imamo centralno evropsku zonu, utrku koja se boduje, dakle, za centralno evropsku zonu. Dolaze nam vozači iz Austrije, dolaze iz Mađarske, imamo nekih najava iz Njemačke i iz Italije, tako da očekujemo iz Češke jako puno vozača i nadamo se da će svi oni uživati i u gostoprimstvu, da bude malo i kako mi to radimo. Gledajte, to su nam susjedne zemlje, ako se stvarno privuku, ako pokažemo se kao dobri organizatori, ako se pokaže kao kvalitetna utrka, vjerujem da će ovi koji su prvi, znači predvodnici međunarodnog karaktera kutinske utrke, moći sljedeće godine reći drugima koji će i privući će, znači, tu centralnu europsku zonu. Prošle godine ljubitelji automobilizma u Kutini su mogli uživati u vožnjama 60-ak vozača, a ove bi godine taj broj trebao dodatno rasti. Pa očekujemo nekakvih 80-ak vozača, ali naravno nisu to samo vozači, to su i tehničke ekipe, to su i pratnje. Sada je to teško reći koliko će ih zapravo biti, ali očekujemo da će ih biti sigurno više nego prošle godine. Kup Moslavine nagrađen je kao najbolje organizirana utrka u disciplini autoslalom 2016. godine, što je najbolja pozivnica za vozače i gledatelje da 23. travnja dođu u Kutinu. Pozivam, evo, još jedan put, dođite, uživajte i budite s nama 23. 4. u Kutini.